Dobar vam, koji večer dio dana. Pokazat ću vam kako u Minecraftu pomoću redstona izvesti jednostavnu kućnu rasvjetu. Kada kliknem na prekidač, da nam se svjetlo u kući upali. Također, ako opet kliknemo, da se ugasi. I tako u krug. Da bi to izveli, koristit ćemo tri bloka. Polugu, redstonovu prašinu i redstonovu lampu. Ja sam ovdje naveo njihove nazive na engleskom, da ih lakše možete pronaći u izborniku. Polugu stavimo unutar naše kuće, negdje na zid gdje nam najbolje odgovara. Zatim izađemo van i na mjestu gdje se nalazi poluga, mjesto ispod, stavimo blok ili poloblok kako sam ja ovdje napravio. Koristio sam poloblokove zbog neke estetike, ali znači može se uredno bilo koji blok tu staviti. Na njega zatim stavimo redstonovu prašinu, znači da je u razini prekidača. Nakon toga se pomaknemo lijevo ili desno i napravimo istu stvar. Dodamo blok ili poloblok i na njega stavimo redstonovu prašinu. I tako radimo sve do vrha naše kuće. Na vrhu povučemo redstonovu prašinu do mjesta gdje želimo lampe. Njih stavimo. Ja sam u ovom slučaju koristio dvije lampe. Stavio sam ih jednu pokraj drugih. I na kraju povučem redstonovu prašinu do svih lampa. Dovoljno je da prašina dotakne lampu da bi se ona aktivirala. I ukratko to je to.